Pozdrav ljudi, evo nas na vašim pitanjima, ajmo krenuti odmah u glavu. Šofer Korniće kaže, to smo odgovorili, je li istina da je svojevremeno pio litru koja kole po danu? <laughs> eto, kolu voli, da, pio sam, jesu. jesam. Znaš ko i dan-danas pije dvije do tri litre kole dnevno od nogometaša? Robert Jarni. Da, da, znam, i Cvita, ima ih puno. Čak su pili na tašte, ja na tašte nisam, <laughs> Bogu, rijetko kad, a znam neke koji jesu, eto. Okay. <laughs> Kaže, finale kutije šibica, zadnja minuta idete sami na golmana. Rolica ili špic pod prečku, šta je izbor? A zavisi od rezultata. Ako je 2-0, onda je rolica. Ak A je 0, 0 Onda špica ide gore. <laughs> Kaže, u svakoj ekipi u slačionici ima jedan luđak baraba koji diže u atmosferu. Ko je to bio za vrijeme u HNK Rijeka? U HNK Rijeka... Pa domaći ovi, brać Šarvin. Oni su posebni. Kakvi su oni bili, mlađi, a kakav stariji? Kak, kakvi su bili likovi? Da, ba, ba, mlađi je bio malo onako, ajmo reći, pozitivno lud. A Ahmat je bio onako u, u godinama. On ga je malo uvijek ispravio kad je krenuo na, na kriv put. Kaže, ovo ovaj je buzu, gdje se najbolje osjećao, to smo odgovorili. I sad zanimljivo pitanje. Kaže, kako je bilo igrati uz Modrića kad se zapravo nije ni znalo tko je Modrić? Da. Pa, znači, to je... Odmah osjetiš u prvom dodiru, u prvom koraku. Bar ja sam to osjetio. Ok, nisam mislio da će igrati u Realu i da će biti najbolji igrač svijeta, ali to je Milina, eto. Njegov nogomet od prvog dana, od prvog nekog ko je prošao ili osjetio s njim nešto, to je to, je to, to je to, to je real. Eto. Znači, odmah se vidi na prvom dodiru s loptom. Pa kažem, opet kad ti vidiš, kažem, puno je poslije on napravio i utakmica i to da dođe do tuda, no. ali ti vidiš u prvom kontaktu da je to nešto van serijsko. Zanimljivo. Kažem, šta je Hrvoja spriječilo da napravi još veću karijeru? To smo manje više rekli, okolnosti, pa, a, malo peh, možda malo kriva neka u karijeri, kriva odluka, ali kažem sad to se vraćat. Da. Evo jednog super pitanja. Ralito osmih. E, što misli o statusu struke u našem nogometu? Zašto tako male plaće u mladinskim pogonima hrvatskih klubova? Da. Pa mislim da dolaze sad ti mlađi treneri, eto, od puno ih sad ima, eto, od mog uh, Jakira do, ne znam, puno je mlađih trenera. I Kopić i svi su oni mlađi, ali evidentno da su plaće male, to je evidentno. Evidentno i to se treba mijenjati, eto. Mm, kaže, koliko kasnimo po tom pitanju za Europom i po količini stručnog kadra u omladinskom pogonu i po organizaciji? Pa mislim da ima dobrih trenera, nije da nema. Pa akademija, puno trenera, se školu, ima mm. puno trenera, ali što se tiče nekih, ja mislim da organizacijski čak ni nije, ali ja mislim da u Financijski opet kaskamo. Di treneri, kažem, imaju po školama plaću od 3, 4, 5 tisuća kuna. Realno, to je malo. Ono. To je malo. Za trenera koji treba, ne znam, učit 20 pionira ili kojem je to prvi posao, a da ne radi sa strane, je tako? Da, no, to, to je To je, znači mi sad imamo puno trenera koji prvi posao da ima negdje drugdje, tako? Pa mu je nogomet drugi posao. I to se onda ajde ukomponira. Ali ti ako hoćeš da ti trener bude cijeli dan, da uči, da radi, to se treba realno platiti. Da. I tu ja mislim da je, da je najveći problem. A sad kažem, opet financije diktiraju sve, nije ni lako klubovima, ali ja mislim da se tu može napraviti jedna priča dobra. Ok, Bole Barić pita. Kaže, zanima me, bi li Hrvoje možda napravio viške tijekom igračke karijere da ima ulogu Pirla? Znači, povučeni playmaker. Ti si igrao obično na desetki, ne? Da. Smatram da bi on bio jako otporan na pressing i da bi tu mogao napraviti svoje puni potencije. Da, malo sam razmišljao, ali znaš kak' je prije bilo? Prije si, baš sam htio reći, znači ja kad sam igrao playmakera, uvijek su mene čuvali zadnji veznik koji je bio jak, velik. naš ono, pretežno su takvi igrači u to doba igrali. Ono, koji je držao nešto centralu, nije, nije puno znao nogometu, odgovoran, jak. Znači, meni je tu bilo dosta teško igrati. Ja, ako se nisam postavio dobro na svoju konstituciju, znači, mene nigdje nije bilo. Ali s vremenom sad, kad vidiš nogomet, puno trenera sad na toj poziciji voli imat pirlo, eto. Di, di realno, ako imaš pirlo, imaš organizaciju igre, tako. Imaš, imaš, igraš nogomet. Ako staviš nekoga ko ne zna igrat, onda nećeš imat. Sigurno, znači, mi, da, da, da se je promijenilo. Da bi danas mogao to odraditi. Pa promijenilo se puno toga, da promijenio se stil igre. Ona. Prije si igra tog nekog playmakera, sad više ni nema tog baš playmakera. Da. Da. Ili igra nazad, u na zadnjem veznom. Ne? Da, ili si neki onaj, osmica ili desetka, ali ideš gore dole. Ne? I, I to je dobra pozicija. Tako da, dosta se iz, izmijenjalo to. <laughs> Kažeš ovi zadnji veznik koji si susretao, a tko ti je najviše ostao u pamćenju, da je onako tuko i da je bilo teško igrat? A... To se uvijek sjetim. Znači, Cibalija, Jure Jurić. Znači, čepovi ovakvi, ono, dođeš tamo, sunčano, ljeto, tvrd teren, a on, čepovi ovakvi, znači, i bilo ih, bilo ih dosta. Ali kažem, takvi su, na tim pozicijama su mene takvi čuvali, u to doba. Osim Jure Jurića, ali ima još... bio je ovaj, onaj, bio, onaj, jedan iz Zadra, Crnac je bio, ne znam kako zaboravio sam, taj je tuko, ono. Taki su bili oni. Kvedi, jel je? Ne, ne, ne Sramaje one, Amuzi neki. Okay. Da, da, bio je ja. Ta, to su takve ekipe bile di su imali takve i di su tak e, igrali. Ne. Ali, kažem, bio je Vejić, ne se sad sjeti, Vejić u Hajduku, Andrić. U je Vejić. Andrić da. je tuko baš svijet. Eto, Andrić, znači, protiv njega sam igrao sto puta. Ono, eto. I? Pa eto, dobro je bilo. Ono. Ali sve pošteno korektno. Eto. Da? da? Nije bilo nikad problema poslije utakmice? Ništa, ništa. Ja mislim da nemaš ti problema. On ide pošteno, ok, osjetiš ti kad ide on kvarno, ono, ali... Ali ide mi ja tako, ono, isto tako. Tako da... To su bili dobri dvoboji. Pa i moj trener sad u Kustešijer, ovaj Ferenčina, zadnji vezni, ne znam baš ko se je naigrao pored njega. Ok, da. cool. A, Agić, da. bilo je. Joj, Agić. <laughs> <laughs> uh, Kenže, samo partizan. Uh, pitanje za Hrvoja ako... Koliko je bitan golman u futsalu? To smo zapravo rekli. Ma na kuti sam rekao, mislim da je futsal isto. Znači, ja mislim da je, eto, možeš imat sve, ali ako nemaš golmana, nemaš niš, eto. Pa i u svakom, realno, nije samo u futsalu, je tako. I... Ma mislim, rukom je to još važno. Eto. Kaže, jel može usporediti srpsku i hrvatsku futsal reprezentaciju? Futsal našu i srpsku? Mm -hmm. Pa ne, kažem, ne pratim preko kutije, možda upoznam koje tog srpskog reprezentativca. Igrali smo protiv njih par puta, više pratim tu futsal reprezentaciju. A imali smo dobru ekipu, samo eto, imali smo neku smjenu generacija i ta generacija koju ja znam, Marinović Novak, mislim da nije ono, ona napravila iskorak. Nije, da. Da. I sad dolaze mlađi, sad ćemo vidjeti. Eto, šteta, ali Kaži, Dobra ekipa je bila. Kaže kapitanica Lexi, kaže, jedno sam čekala ovaj podcast, kaže, kojeg igrača je bilo nemoguće predribrati u HNL-u? U, u HNL-u? Protiv kojeg se nije moglo proći? Pa ne, svakog se je bar jednom prošlo. <laughs> nije da je, da je takav bio da, da ga nisi okay. mogao proći, ali... Kaže, a je li ikad, mislim jesi, ali evo dobro pitanje, s obzirom da si ti na velikom terenu bio jako dobar dribbler. Kaže, a Nikola Tomišić u futsalu? E, to je to. To je to. To kad sam vidio, bio sam na jedne godine u Hamburgu, smo igrali jedan turnir Cico je bio to vodio. To se igralo 12. mjesecu. Išlo je naš četiri futsal, repreztivca i četiri, jer na velike golove na, na mantu. I onda je išlo četiri nas velikog nogometa. I jedne godine sam išao i Tomičić je išao. To, znači igrali smo, ne znam tko je bio tam, San Pauli, Njemci, Austrija, Beć. Pet metarski manta. On kad ju dobio Pa to ne može. je to. Eto. To je, ne znam jer sam ja vidio boljeg driblera od Diko Letovićića. Eto. Ali on je, ja sam njega pitao, jer on je, on je, to učio. Znači on točno gleda tvoju nogu, pa ide u drugu. To se radi, to je kvaliteta. To ne možeš, jer ti... Nemeš svaki put pogoditi stranu. A kod njega nećeš nikad pogoditi stranu, je no, I na kuti isto, ono, pet plus jedan, pa kako je on prolazio kad je bio, pa to je, to je nemoguće bilo, eto. Nemoguće. Zato Nikola Tomić... Znači, nema boljeg driblera od Nikola. Ne, ne znam, na malom to je to, eto, ima taj Tiho Novak koji je top, s njim sam igrao. Ali Nikola Tomičić... I kako su ga gledali onda ovi Njemci, Austrijanci? Ma on ih je bacio, oni su skakali po zraku, u rolica, pa to je ne... Baš po neki dan ja ješ je ješće pričali, tog smo se sjetili. Eto, Nikole Tomičić. E, tata iz Međugorja kaže... Prvo bi se Hrvoju htio zahvaliti na jednoj utakmici koja mi je posebno ostala u pamćenju. Kaže, važan preokret sa Mariborom, 0-1 na 2-1 2003. Kaže, Upravo je Hrvoje ulazak u igru preokrenuo Dinamovu igru, te iako nije zabio golove, kod oba je sudjelovao. Pitanje je sjeća li se te utakmice? Da, kako ne. Kako ne i to je utakmica baš koja mi je ostalo sjećanje, jer sam, to je prva utakmica moja na, mislim, na Maksimiru. Kad sam došao iz Zagreba, onda nisam igrao tjedan dan, ali sam neke imao ozljedu i to mi je prva te utakmice. Ušao sam drugo pojme, da. I bio sam, mislim, igrač utakmice, eto, nakon te utakmice. A ušao sam s klupe, da. Sjećam se. K'o da je danas bilo, eto. I Sjećam Kad se si svega. ulazio, sam islo, evo, da. ovo je sad moja situacija? Da. Jes. Kad sam ušao, naći onaj trenutak kad ulaziš, ono, cijeli život, eto, samo to sanješ. Ući na Maksimir ili tako. I tak' se pogodi, eto, ne znam, i to ti se vrati, valjda, tako u životu, ne znam. To je fenomenalno, ono, pretkolo prvaka ulaziš po prvi put za dinamo u seniorskom nogometu i ju. to je baš ono ko bajka neka. da da baš te eto baš te nagradi eto to kad uvijek daš nešto od sebe eto to ta, vjerojatno moralo biti. eto ne zna. i sjećam se golova i koje igre, sveg se sjećam te utakmice <laughs> znači, sve je bilo super je? da i atmosfera je bila top. eto utakmica maksimir ko Kažeš špijun koji me bolio. Pozdrav dragom losu i... Ovo je dobro za frkancija. Ivici Banoviću za siromašne. Da. <laughs> Kaže... Evo jednog super pitanje. Tko je imao veći utjecaj na ekipu kad je Zagreb svoj naslov prvaka? to bio i Brahim Duro ili Admir Hasančić? Može li se njih dvojica uopće usporediti? Pa... Pa oba dva su imala veliki utjecaj. Ali nisu bili da su bili neki onako... Ovaj... Nekakvi sad da je to ne... Najviše utica imao kapitan Josip Bulat koji je to sve držao, eto po meni, u sticu Naravno, svi smo mi bitni, a mislim da je Josip Bulat i to drži sve pod kontrolom. Ok, cool. Da. Nikola kaže, veliki pozdrav za sve. Kaže, koji je po vama najuspješniji futsal klub sa ovih prostora? I koliko je futsal napredovao ovih godina? Ovo je jako napredo ovo je, kako, Imali smo tu gosta i futsal, evo kad je bio Mićo Martić, o tome smo da, baš da. puno razgovarali. Kakve svoje iz perspektive djeluje danas futsal u odnosu na ono stare kutije i općenito to kad se igra? Da. Pa ima, ima mišljenja, ono, puno ima mišljenja. Znači, ja futsal volim, dinamičan mi je sport, ono, i pogledam i utakmicu i subotom i nedeljom bilo koju ligu i našu ligu pogledam i ima, ima do... Mislim da je Nacional je bio jedno vrijeme najbolji klub, jel, par godina za redom, koliko ja znam, ono. Nacional dok se ne mm. uglasio. Sad je novo vrijeme, Makarska pa ovaj, iz Omiša, Om dečki koji su igrali Ligu prvaka i to sam gledao. Znači, na, idu na, prema vrhunskom nivou. Mm. A viš, K ja sam igrao, znači, kad sam, to, to, ti nisam rekao, znači, ja sam ti igrao, kad sam igrao za juniore tad, kad se vratio s Dinama, ja sam igrao u Ponikvama, pazite, Ponik u je prvu B -u ligu, za junijere sam igrao Ponikova i još sam igrao mali nogomet za Sokol, wow. Sokole Samobore. Eto, I? i to sam igrao, tu ligu sam igrao, prvu hrvatsku nogometnu ligu. Teko I kak' je to bilo? Dobro, ja sam volio to, ali tad, eto, tad sam ja već igrao futsal, znači kad je to bilo, eto. Doni je igrao, Doni, Skutije, Doni Suvajac, Janošević, e, tad sam igrao protiv Tomičića. On je igrao za Split, i onda sam se, ja pol godine sam to igrao i onda sam se ostavio medito o mm. jedno i drugo i onda sam, eto, okay. ostavio Ali sam igrao, futsal, da. Kaže Krampon vini Jonesa, kaže pozdrav svima pogotovo ovima iz pozdine, Martin je dakle tebi najveći pozdrav. E, kaže, to sam te pitao, ali daj neku anegdotu, kaže radna etika Ivice Olića, dok ste dijelili slučajonicu, ima neka anegdota gdje se vidlo zapravo koliko on u tome prednjači, sa treninga ili ovak nečega? Ma ne, to je, to je, bila životinja. Jednostavno. Ono, u smislu nogomet. Anekdota koliko on bio, ne znam, spreman i bitan, mi smo ti neku tekmu odigrali, to je bila nedelja, nemam pojma. I sad, malo smo zaružili ovo, ono, i u ponjak smo, ja mislim, imali trening u 10. jutra. I sad počeo trening, njega nije bilo, ne. I 10.20, on dolazi, ima sunčane ali ide prek terena, a cica pokojni samo kao, Ivica, kao, odi doma, kao, sutra u 10. Hoće ti reći. I on dođe sutra, sve pojede, ono, koliko je on bio, naš ono, eto, koliko je on moćan bio. I plus koliko je cico imao. A cico je znači baš i Ivica je... Ma je, ne te ti danas. A on kad dođe, to je, ne znam, iskopat će ovo, eto. I to je, to je, eto, anegdota koja je, koja je onako bitna, razumije. neki trener bi možda rekao ne, kazna, razumiješ ono? On je znao kaj on nama znači, jedan trening ništa, je tako? Da, a mora trener biti osjećaj za te stvari. Ne? To nije lako, zato imaš vrhunske trenere i trenere sve to, nije lako biti trener, ja sad gledam isto kad sam igrao i kad vodim, nije isto. Ali mm. Zato kažem, ima puno tih situacija gdje se moraš reagirati, ali na ima dvije strane tako je moglo i na loši otići yeah. da da <laughs> kaže nokit Still. kaže moje dinstvo bez Štroka, Vugrinca, mumleka vlade balića Krančara i ostalih je nezamislivo A, zanima me koje mu je bilo najvatrenije gostovanje u hnl i ako se sjeća rezultata ajde neko tko nije bilo ovo na hajduku nego neko gostovanje A, eto zadar nemaš nemaš fulat Dinamo Zadar. Pa. Od samog dočeka na stadion do, do atmosfere na stadionu, znači uvijek na nož. Uvijek. Sad sam neki dan gledao ono kad bio je Bošnjak rođen na Nivanu, mm. pa su pustili nešto na face. Mm. Pogodili su mu glavu u Zadru, ne. S kamenom i pukla mu glava i on dođe na klupu i zavežu ga. I zavi Lep, go. Et, I zavi gol, to ti je ta situacija. Zato stanovi na nož na nož. Ali, na primjer, ja sam volio igrati u stadovima. Mislim da svaki tak nogometaš, nije to sad bilo. To je mm. nogomet, ono, eto, takva atmosfera i to je to. Pun, pun stana Znači, vjerojatno stane koliko na stano, četiri, a kad dođe Dinamo, onda bude... Vjerojatno i šest. šest ne, da. da. <laughs> <laughs> I kažeš, na brijani, svi od... nabrijani. Svi nabrijani. Tad je baš bilo ono, a dobro, tad smo se i borili ono za prvaka, četiri mm. kola do kraja, baš je bilo ono stani pani, tako da je vjerojatno i Trcida malo došla podržati. Jer ja na kraju mi te godine smo izgubili prvenstvo u Zadru. Jer smo igrali 1 <laughs> Kaže, za kojeg trenera da je njega trenirao, bez se točno dobro legao Dinamo, a koji je Hajduku? A možemo i koji su treneri najviše ostali u sjećanju. Da. Pa puno je trenera, ono, kao, od svakog nešto naučiš. Ono. Eto, meni je Dinamo bio, Čirom bio u Zagrebu, Nikola Jurčević, Gračan, Skorija, u Hajduku dobri treneri, Vulić. Koja je da bi danas trener koji te vodio bio za Dinamo najbolji? E, ma ja mislim uvijek Cica. Uvijek Cica, Da. da. Prije svega Dinamovac voli klub, a realno trenerske njegove komponente su odlične, tako da poznaje sve, eto. Mm. Boneta Brothers kaže pozdrav iz Rijeke, evo ga. Da, Jego... Jakir, Jakir, Jakir je bi bio blizu. Jaki. Bi... okej. Okay. Pa je da on bro... bi mogao dobiti šansu, et, vrlo brzo. Mislim da je... Mislim, on je sa Zrinjskim praktički već osvojio A, ligu. Vjerojatno je, da. U Gorici je bio jako dobar. Svugdje Ja mislim da, da njemu ne gine neka velika prilika u Hrvatskoj. Nije klubu. čudno, eto, pa sam kutiju, pa je, sam rekao da smo s njim krenuli prema gore. Tako da, pa kad gledaš i Gorica i to kad kažeš svugdje i Maribor, on je bio ili je, mm, je tako, tako je. da eto. Kažeš, a on je baš... Da. Tvrdi, a? Uvijek se zakači s nekim ili sa sucem ili s bilo s kim, ali tak treba biti. Nema greška. Da. Bolim igrat s njim i ekipa nije ista kad ne igra on i to je to. I takav je kod trener. Zato ima a, realno rezultat ok evo kaže riječanin se javio e, kaže volio bi da podijeli neku zanimljivost vezanu uz armadu ako mu je nešto posebno ostalo u pamćenju neki trenutak s armadom jel ti je ostao u pamćenju e, pa meni je ostao ono par utakmica kad ti neko skandira mm -hmm. pogotovo cijeli stadion onda osjetiš neku eto meni je tak bilo u rijeci u većini utakmica tako Armada, prava navijača skupina, imam par prijatelja Dado iz Armade koji dan danas i čujemo. Žena mu je radila tamo u restoranu pa se znamo i sada. Tako da prava navijača skupina i u ono vrijeme po meni da nisu oni stali uz klub, ne znam u to doba kad su ono bili zadnji, ali oni su bili prvi koji su štitili klub i koji su stali uz klub i zato im svaka čast i, i prava odana skupina. Mm. Ok. Da. Kaže Matija. Evo pitanje za obojcu. Što mislite kako će se HNL razviti u sljedećih pet godina? Evo. Šta misliš, U kojem nekom smjeru ide H&L? Pa gledaj, vidi se iz godine, da, iz godine u godinu da ide prema gore. Znači sad se bori četiri kluba za, za prvo mjesto. To se nije dogodilo koliko? 20 godina. Znači realno... Nikad zapravo. Da, nikad. Da. Nikad zapravo. I realno to je to. Znači ide prema gore i dolaze mlađi igrači. Čak se i ovi stariji vraćaju, jel? I Kalinić koji će sigurno dat kvalitetu. I tako da ja imam stvarno pozitivno mišljenje. Igraju se prave utakmice, pratim utakmice. Tako da ima i mlađih i starijih. I eto, sad više nema ni te korone. I sad će biti, ja mislim, puni stadion i na Rujevici i subotu. Znači, to je to. Ovo više za mene. Kaže, Chelsea situacija sa Bramovićem, a ništa situacija nije dobra. Mislim da će morat prodat klubu, ima interesenata. No. Mislim da ga neće teško prodat. Ovi Ameri imaju dođerce, su zagrizli, tako da... Mislim, ima šteta. Jer svi živi koji nešto vrijede i znači u tom klubu su zapravo sad izašli i posvjedočili koliko da. je on zapravo značio klubu i kak se ponašao i koliko je zapravo bio uvijek podrška i pozitivan i tako dalje koliko god Chelsea imao tih problema sa prefrekventnim promjenama trenera, što je vjerojatno najveći krimen tog kluba. Ali ono, niko nije niš loše rekao. Da, da. Slažem se. To je zanimljivo. Potpuno Kaže Vukna, a, pozdrav svima, hvala. E, a, to smo pričali u prvom dijelu, pa neće. Igrači koji su mogli, a nisu dosegli što, što su trebali. A, kaže, kod kojeg je trenera najviše naučio? E, to sam htio već. Znači, najviše sam naučio, eto, kod... Kad sam došao u Dinamo kog klinac, mlađi pionir Zdenko Kobešćak, trener Dinamo, koji je bio. On je baš legenda. Da. Ja. On je isto legenda dinama, ali ne znam, u tom trenutku, ok, od svakog nešto uzmeš. Ali na kraju, na kraju, sve što je pričao što smo radili na treningu, kroz karijeru, te to nosi, ono, eto. Dupli pas vanjskom nogom, centar šut, ne znam, prek palca, na 16 dupli pas. I sve to kad, znaš, ono, to osjetiš tek u kasnije ono, kad dođeš u stvari da to sve prolazi on. Mislim, on je svima to priča. Sad, jesi ti malo manje kvalitetan pa to nećeš prepoznat, ok, tog je bilo. A meni je, eto, u tim situacijama sam tisuću puta se našao. I uvijek se tog sjetim. Zanimljivo. Da. Ali al puno igrača iz Dinama njega <hlas> Ja mislim da u toj školi ti svi koji su bili, okej, okay, bili su, pa meni su bili i pokojni Rora. To su treneri koji... Mislim da ne znam, sad po meni puno ja sad trene, puno odemo na nešto van toga. Znači oni su bili, realno, ajmo reći stariji treneri, ali smo radili ono točno kaj ti treba, nismo izmišljali. Znači ono, pucaš desne strane sad, a neko će napraviti neku vježbu duga, kratka, odi tamo, odi sim, kaj se neće nikad dogoditi. Pazi, mi smo radili neke takve vježbe, naš ono, et, dupli pas. Pa nema boljeg doći na 20 metara da dupli pas. Abramović i ja 100 golova zabili. Tak, razumiš? A to smo mi radili. I to sad, znaš on, nije to sad nekakva bau neki, ali to ti prolazi kasnije, eto. Cool. Uh, Mislav pita, kaže, pozdrav za jednu od najvećih ikona hnl uh, Evo, ovo smo zapravo već pričali. Kaže, ali evo specifično, kakva je bila atmosfera u Rijeci kad su bili velike dugove i kašnjenja, a sezonu prije ste bili treći igrali u Evropu? Da. Kako je taj osjećaj? Bili si treći igraš u Evropu, a love nema? Kažem, to te izvuče ekipa. Nas te, bilo nas je sedam, 8 izvana koji smo se družili i jednostavno te to izvuče. Ono. Inače da nismo tako, vjerojatno našli, ono ne znam, još bi bilo gore. Eto. Ali smo bili jedan od drugog i tak, tak smo krenuli. Eto. Izgurali smo tak kak jesmo. Možda Ok, nije bilo rezultata, ali nije, ni nije, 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 nije moglo biti. Ne? Jer smo štrajkali prvo kolo već. Ko je Štrajk prvo kolo. Evo zanimljivo pitanje. Da. Kaže, jel može objasniti onda nevjerojatan poraz protiv Diferdanža? Diferdanž? A da. da. Izgubili smo, da, sjećam se tamo. U doma smo ih dobili, tamo smo izgubili, ja mislim, 1-0. Ja A gle, mi smo došli, radili smo pripreme, nismo se spremali za tu utakmicu. Realno, jer je li to bila utakmica koja prva je tamo, išli smo ju odraditi, onako da ju odradimo, jer smo imali drugu doma, ne. Tako da smo mi dosta teško trenirali i spremali se za drugu utakmicu i tako je bilo, mi smo, ok, mi smo išli pobjediti tamo, ali smo jednostavno izgubili. Doma smo dobili prošli smo, difer danža ali e, pa će da nismo trebali izgubiti. Jer to su, dečki bili iz Luksemburga, ali na kraju kad pogledam sad, sad ti igraju u Europsku ligu i je to, je sad... da, da, a okej, okay, u to doba dok to smo mi bili trebali smo, trebali smo ih i tam pobjediti. I ali kaže, je... mislim, ovo je pogotovo zanimljivo u kontekstu ove geopolitičke situacije, da se sjeća i kako je bilo igrati metalista iz Harke. E, da, ja, pa eto, baš sam neki dan, jučer sam se čuo sa ovim budičinom, ovim šef škole i baš sam spominjao Harkiv kad smo igrali, da. Tamo smo igrali, izgubili smo 2-1. Okej, okay, grad, sve okej ono. eto, sad... Rat. Da. da. I za kraj... Uh, uvijek jedna stvar koju gledatelji jako vole, tako da ću te zamoliti da i ti participiraš u tome. Kad god imamo neku ikonu, uvijek to napravi. Najboljih 11 ne mora biti nužno najbolji igrači, nego ko ti prvi padne na pamet kao neko ko ti se urezao u pamćenje od su igrača da napravimo idealnu 11 Storku. Jel može? Može, može. Ajmo. Ko je na golu? Na golu je e, pokojni Turina. Ipak? Ipak. Kakav je on bio golman? Svjetski. S njim sam prošao i školu nogometa u Dinamo i baš sam imao dobar odnos s njim i ono, visok, velik, volio je se zezati, ali on, eto, on. Hmm. Desni bek. Desni bek, <coughs> bulat, kapitan, Josu. Ok. On je držao, kaže, slačionicu u Zagrebu. Da. On je to sve držao. I igra je odlično. Ljevi bek? Ljevi bek... Ljevi bek... Uh... Pa Tranić. Okay. Da. Da, on, on, se jedini uspio prodati na temelju te sezone da. Lige za bedaka. Ne? A dobro, ali to je bila kvaliteta vrhunska, ja. isto se vidjelo. Centar ću zna igrat, pa nije igrao. Bez S on, nez... on imao Dva stopera? Dva stopera, moj prijatelj Ješe, Vedran i, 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 i drugi... Drugi, drugi... Stavrevski. Makedonac. Što je zabio na polju, da? Da. Zadnji vezni? Zadnji vezni Jakir moj. Jakir. Mi igrali smo zajedno i realno je ono. Ok, cool. Dva centralna vezna. Pa ćemo 4-3-3 recimo. Ha, dobro, mora biti Modrić. Ono ok. Znam tu bez Modrića ništa. Dobro, a drugi? Modrić i... I, Modrić i... I, i. i, i Mujić. Kakav je bio Edo? A Edo je bio kralj. Mnogo me vrhunski čovjek, on je u Dinamo baš pravio praktički ono... Kad su svi odlazili, on bi ostajao. Da. Ne? Si ga pitao kako to? Mislim, sigurno imao nekih ponuda, ne? Da, pa imao je ono. Bio je jedno u Japanu, ja. Mm. Pa je ostao. A takav je čovjek onaj, mislim on. Tu mu je bilo dobro i eto mm. Ostao na kraju legenda, jel? Koliko utakmica, koliko svega osvojenih, tako Pa što je legenda, ne? Da, da. Sam igrao je tamo i ono u onom dinamu u 90-ima kad se igrala Liga prvaka i sve, bio standardan. Pa onda u ovom slabijem dinamu, ono... Da, da, da. Je. Je. E, dva krilna napadača. Dva krilna... Que dio Ili desetka ovak nešto, ovi. Ofenzivni vezni. Ofenzivni vezni, znači... Ajmo gore prvo stavit ćemo, stavit ovoga. Devetku. Eduarda. Ok. Ajmo o njemu. Zapravo njega si uspio upoznat u Dinamo. Da. I prvi trening, jel ja se odmah sve vidi? Da, isto. A Brazilac, eto, nemaš tu, to vidiš po prvom kontaktu sa Stopalom, da je Brazilac. Oni sve drugčije rade, ono, udara loptu drugčije sve. Kako to? K mislim... Tjena sam, ne znam. Brazilac... zato Da. Mora bit nešto. Nemaju oni svi, ta, okej, okay, nisu svi isti, ali većina ih je takva, tak, mm. Brazilac. Tako da ne znam, eto, po koliko je zabio golo, da mu nije pukla noga, ja ne znam, eto kako bi on karijeru napravio. Mislim, ovak je napravio top karijeru, a ovako bi bilo još... Koliko je zabio? 34, koliko je zabio onaj je, mm. hajduko. E, ova dvojica, naprijed? Dvojica... Možeš žutok staviti, pa su ste igrali i kutiju i to. Pa, može, znači on mora biti sigurno da eto. Pros. Mora biti. I drugi? Žuti. Moramo nekako stvoriti iz. Evo, nek bude Frančija. Antonio. E, to da. je ta prava ekipa. Da, da. ja. Jaka, <laughs> jaka, jaka. jaka ekipa. Jaka ekipa. Jak, jak. Vsega ima. <laughs> Mislim, dejansko super prikazuje onak, kako si imel bogato kariero, s kim igraš, si vse igral, šta si vse videl. Mada, pa to je največje bogatstvo na kraju. prijateljstvo, upoznaš eto, svijeta, igraš na vrhunskim stadionima s vrhunskim igračima. Eto. Sad se ne mogu ni sjetiti, pa s cijelom repkom realno po ligi tad još sam igrao. Jel, I Vida i Lovren za Dinamo, jel. Mm. pa ne znam, ono, svi ti oni. Modrić, Eduardo, ovi mlađi, stari, ajde ovi stari su već prestali, ali ovi mlađi još koji neki igraju su igrao. Evo Livaković došao u Zagreb kad sam ja bio, ne? kapitan, jel? On je došao te to Sad, eto, di je, ne? Da. Super. E, jako mi je drago da si došao. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Mogli bi, ako napravite ekipu za kutiju, mogli bi negdje u to doba da vas više dođe, pa da malo napravimo jedan promotion play podcast, a? Eto, već, to bi bilo dobro. Treba već reći Franji, mislim da bi to bilo, eto, koliko igrača prošlo i Svega tu Malo ima Malo da se vidimo, da. Franja ti da. jakir, bilo bi dobro, a? odlično, mislim da je to. Pa eto u povijesti kutije, ne znam, eto, riva grupa tri put, mi tri put, je osvojili, znači i tri put veteransku, pa pod istim imenom. Isti igrači većina, znači baza, rekao sam, 80-90% uvijek isti građani. Mm. Fenomenalno. Tako da ima materijala da je bumo se vidjeli hvala ti još jednom kada si došao hvala, hvala i vama što ste bili s nama ništa sljedeći petak smo opet tu tako da ništa do tad bok